Poštovani prijatelji, zdravi i veseli bili, dobar dan i dobrodošli. Izuzetno mi je zadovoljstvo pozdraviti ovdje sve nazočne, nećemo ih titulirati danas jer mi smo svi isti, radi onih tamo na zidu. Svi skupa razmišljamo za njih i za nas same. Evo, a sada prije svega, himnu lijepu našu ćemo poslati. Vječna je slava, laka im bila hrvatska gruda. Ja ću pozvati gospodina Ivana Bazinu, predsjednika Udruge zajednice veterana grada Kaštela, da vam se obrati s nekoliko riječi. Ja ću moram čitati, nisam više napomet, poštovani prijatelji, obitelji umrlih naših istaknutih članova, obitelji poginulih branitelja, predstavnici prijateljskih braniteljskih udruga s područja grada Kaštela, Solina, Splita, predstavnici grada, županije, predstavnici medija, poštovani izvanici, hvala vam što ste svojim dolaskom uveličali ovo događanje. Svečana sjednica Udruge hrvatskih ratnih veterana grada Kaštela, najstarije braniteljske udruge u Republici Hrvatskoj, je i prilika da se sukladno odluci u skupštini našim istaknutim članovima udruge i njihovim obiteljima u povodu dana državnosti dodijeli najveće priznanje naše udruge Spomen Bojana. Koristim priliku i zahvaljujem se svima, a posebno mjesnom odboru Kaštela Sučurca i gradu Kaštela za podršku koju ste nam davali u realizaciji ove ideje. Čast nam je i zadovoljstvo što će prvo priznanje Spomen Bojanu dobiti hrvatski branitelji, istaknuti naši sugrađani koji su dali izniman doprinos u Domovinskom ratu, djelujući za našu domovinu u iznimno teškim vremenima. I ljudi mogu dobiti priznanje institucije u značenju osobitog ugleda, marnosti i nezamjenjivosti. Tako se jednom riječu ponajbolje može sažeti sve ono što su u zadnjih 20 i više godina nagrađeni učinili i dali svoje domovine. Oni i njihovi obitelji mogu biti ponosni na njih. Kao sudionik u Domovinskog rata i članu najstarije braniteljske udruge u Republici Hrvatskoj, posebno me brine nejedinstvo i nesloga među braniteljima, braniteljskim udrugama koje štite i promiču interese branitelja, olako pristajanje društva na zaborav branitelja, poginulih branitelja naših vitezova, heroja i junaka. Upravo zato, dragi prijatelji, čuvajmo spomen obilježje, obilazimo mjesta pogibije naših suboraca, poklonimo se svima njima, palimo svijeće, čuvajmo uspomene na sve njih. Poštujemo sve branitelje kako iz Domovinskog rata, tako i ranije, iz ranijih perioda koji su u različitim vremenima stvarali temelje današnje moderne, napredne i europske Hrvatske. Za nas je sadašnjost težak križ, postati svjestan i ponosan, postati zahvalan i odavan, vjerovati u ispravnost onoga za što smo se borili, ma šta nam rekli, ma kako god nas radili, kakvim god nas putevima i u kakvu budućnost vodili.
Ova je bitka sačuvati uspomene skrivene toliko duboko da ih nikako vrijeme, ni laži, ni osobne slabosti ne mogu osvrnuti, niti umanjiti njihovu vrijednost. Cilj je boriti se kako bi te uspomene postale dio srca mlade Hrvatske, onih koji dolaze i u svemu tome ostati postojan, uspravan, pod teretom općeg nezadovoljstva i razočaranja društvena i gospodarska kretanja naše drage domovine. Ovo što govorim zapisano prije svega u srcima hrvatskih ratnika, u dušama svih onih čija je sadašnjost zaustavljena u prošlosti, zapisana i u velikom zlatnom srcu naših branitelja, obitelji stradalih, obitelji poginulih. Branitelji su dali svoj veliki doprinos Domovinskom ratu. Jednako kao i u ratu, mogu i trebaju doprinijeti u miru. Bez obzira na velike poteškoće u kojima se nalazi naše društvo, ono je za hrabre i odvažne izazove. Samo ujedinjeni možemo graditi bolje i pravednije odnose u našem gradu i društvu u cjelini. Hvala vam. Ovdje je s nama dogradonačelnik gospodin Bonac, pa očekujemo od njega nekoliko riječi. Ja vas u ime grada Kaštela, u svoje ime, u ime predsjednika mjesnog odbora, želim pozdraviti danas ovdje i kazali mi je jako drago što će vas, odnosno podijeliti se s vama. I želim vas čestitati dan državnosti koji je sutra. Ujedno vas pozivam u 8:30 postavljanje cvijeća na spomenik predsjedniku Tuđmanu, a u 9:00 je postavljanje cvijeća na spomenik poginulog branitelja na Mlaču. A iskoristio bih priliku, ja i predsjednik smo zadnjih mjesec dana smo ovi jako dugo u ovim nekim stvarima razgovarali, jer ja sam obećao da ću to riješiti, ovo rješenje tu u čošku, tu je računalo, istina korišteno je, ali mislim da će poslužiti ovi, da će poslužiti za potrebe udruge. Eto, pa u to, u ime gradske uprave. Drugo, vidim ovdje da ima ovi udruge roditelja, poginulih branitelja i gospodin Đolić je tu ispred udruge roditelja Vidovica, vidim da ima razne udruga i želim vam kazati da se priprema koordinacija udruga proizašla iz Domovinskog rata i dajte ovi, sudjelujte u tome, nemojte da budemo razdijeljeni, neka nek, makar u jednom segmentu neka bude zajedništvo. Znači, uključite se u rad, ukoliko se naravno to ta koordinacija uspostavlja, uključite se u rad, zajedno sve jače. Eto, ovi, zaboravio sam kazati, ovi gradonačelnik danas nije tu s nama, pa ga želim ispričati. Još jednom vam prenosim pozdrav ispred grada, gradske uprave gradonačelnika i čestitam vam sutrašnji dan državnosti za koji ste vi dobrim dijelom zaslužili. Eto, hvala. Sada ćemo dogradonačelniku, gospodinu Bonacinu, a sada ćemo pozvati ispred Županijske Splitsko-dalmatinske, ovdje predsjednik Županijske udruge, zajednice udruga Hrvatske ratne veterane, gospodin Tomo Miletić, pa neka se on isto obrati s nekoliko riječi. Prijatelji, dobar dan, ja vas sve skupa pozdravljam. Izuzetna mi je čast i danas ovdje u udruzi koja je temeljna udruga, jedna od temeljnih udruga županijske udruge i jedna od temeljnih udruga Hrvatskih ratnih veterana Republike Hrvatske. Ja vas pozdravljam u svoje osobno ime kao predsjednik županijske udruge i zamjenik predsjednika udruge Hrvatskih ratnih veterana Republike Hrvatske. Pozdravljam vas u ime generala Stipčića koji je inače bio na putu i vratio se baš prije par dana, tako da nije mogao biti ovdje nazočan. Obećao je da će kad budu to bude moć biti ovdje. Mislim, žao mi je stvarno što nije bio tu, jer ovo je ipak jedan moment gdje se odaje priznanje ljudima koji su ovu udrugu vodili, koji nema među nama, koji su promijenili. Nadalje, odaje se počast ipak ljudima koji su svoje živote ugradili u temelje Hrvatske države. Tako da, kad god je u mogućnosti general, obavezno prisustvuje tim danima. Ujedno vam također čestitam sutrašnji dan. Što taj dan znači za sve hrvatske branitelje i za hrvatski narod, mislim da nije potrebno ovdje govoriti. Je nam, međutim, potrebno govoriti onima koji možda nisu bili toliko sretni kad se stvarila Hrvatska država i kad se odvajala od bivše države. Ja bih još nešto kazao što je bitno. Često puta ovdje sa ovakvih govornica čuju se jako lijepe riječi i obećanja,
međutim realizacija pomoći braniteljskim udrugama izostaje. Ja ću samo reći jedan primjer, moram to ovdje istaći, jer je vrlo bitno kakva je pomoć. Gone nas cijelo vrijeme, ja ću tako se izraziti, gone nas, da pišemo neke programe, projekte, da robujemo tome po 100-200 pitanja, pravimo te programe, tako nekoć morate završiti neke škole, da ne kažem, tečajeve, da bi mogli uopće to napisati, osposobi se i na kraju, kad napravite taj program koji bude toliko težak, ali i opsežan, a toliko svrsishodan za mlade generacije, braniteljske populacije, mislim na djecu, znate šta se dešava, da ono 100-200 tisuća kuna odobri se 7 tisuća kuna. Ja sam neki dan pitao županije, gospodo, šta ću sa 7 tisuća kuna na udruge i na ono što je program napravio. Prema tome, zamolio bi stvarno organe državne vlasti da poštuju branitelje. A kako će ih poštivati upravo pomoć? Bez pomoći ja ne vidim nešto drugo. Branitelji, nažalost, nisu ujedinjeni. Zašto nisu ujedinjeni? Zato što od samog početka stvaranja Hrvatske države stvarane su udruge i to više njih. Nekome je to tada odgovaralo. Znate šta kaže stara postojeca, divlje impera, znači zvani pa vladaj ili razjedini ili usitni. Tako da jednostavno ta grupacija hrvatskih branitelja da je jedinstvena, da je jedna sa krovnom udrugom poredanom od države na dno, onda bi ona imala svoju snagu i ona bi mogla postizati i na državnoj razini daleko bolje uspjehe. Ovako smo razjedinjeni i ovako se međusobno često puta optužujemo ovi za ovo, oni za ono, sve radi toga da bi neko dobio 2,5 miliona, da bi neko dobio 1,5 milijuna, a da bi neko dobio 7 tisuća, da neko ne bi dobio ništa. Zato kažem, apeliram posebno na organe vlasti da imaju sluha, da imaju sluha na to. Ja znam da su vremena jako teška i da je vrlo teško izdvojiti bilo koju kunu. Ali mislim da se uvijek može naći toliko, kao što je sada grad Kaštela našao za ovaj slučaj, za ovu udrugu sada, da je ipak dodijeli nešto financijskih sredstava da može ovo organizirati i da može sve ovo napraviti. Jer bez toga uspjeha udruga nema. Vratit ću se sada na ovu udrugu. Ovo je udruga koja je u stvari jednim dijelom bila sastavljena od dosta starijih ljudi. Vodili su je ljudi koji su se također kroz rat i stvorili su je isto tako kao jedna od najstarijih udruga, pa su je tako i dalje vodili sa veoma malim sredstvima i osobnim odricanjima. Tako da možemo njima biti zahvalni za sve ono što su oni napravili. Sada je došla jedna mlada generacija koja se nadam da će sa novim predsjednikom, koja će vjerojatno podići razinu u ove udruge na jednu višu razinu, znači, i da će ova udruga odigrati svoje značenje u društvu i ona je onu ulogu koju njoj pripada. A ona je boriti se, ako ne ništa, za prava branitelja. Jer bez prava branitelja, ja neki dan čujem, evo sad ću vam i to kazat, da se spremaju odredbe gdje će mirovine braniteljske biti podijeljene na 3-4 segmenta, da će ti segmenti biti plaćani iz jednog, drugog, trećeg budžeta, tako da se postavlja pitanje šta neki podijeli i nas, nek nas razcijepkaju i stave nas u groblje, bolje nego da nas na taj način polako odpisuju, a i naše udruge. Ja moram kazati da smo izgubili jednu udrugu županijskog sastava upravo radi toga što ljudi jednostavno nisu naišli na razumijevanje organa, državnih organa i jednostavno su bili prisiljeni da jednostavno tu udrugu ugase. Nisu imali s čim raditi. Slična situacija je u našoj županijskoj udruzi i ovim drugim udrugama. Zašto? Zato što nema financijskih sredstava. Ali dobro, ja se nadam da ćemo mi ipak uspjeti oduprijati se svemu ovome, a nadam se da će i situacija u društvu i u državi krenuti nabolje, tako da ćemo neke uvjete ipak stvoriti, tako da bi moglo sve ovo funkcionirati, bar
bar koliko toliko. Evo ja sam uzeo malo više ovoga, vremena da bi neke stvari kazao i da se moraju govoriti u ovim slučajevima i ovim povodom. Zašto? Jer od toga i ovise ove udruge. Da nije ove udruge, ne bi bilo ovih spomen povelja. Da nije, nema ove udruge, ne bi obilazili groblja naših umrlih i naših poginulih mjesta poginja. Da nije ovih udruga, bilo bi jako malo odlaženja na centralne križeve, da ne kažem sve, na mjesta gdje su ti ljudi poginuli, gdje su dali svoje živote i gdje su faktički otišli i nikad se više nisu vratili svojim porodicama. Ja još jedan put vam želim sutrašnji dan sretan i čestitam na svemu ovome što ste organizirali, posebno predsjedniku rukovodstva udruge. Nadam se da će ovoga biti još i da će ova udruga sigurno kročiti naprijed. Hvala vam i još jedan put sretno. Zahvaljujemo se svim gostima koji su se obratili, a sada imamo ovdje jednu odluku Skupštine udruge Hrvatskih ratnih veterana grada Kaštela, kao što su učeras na svom zasjedanju održanom 14. veljače 2014. godine u Solinu, a sukladno članku statuta 9 donijela je odluku o dodjeli spomen povelje udruge Hrvatskih ratnih veterana Kaštel Sučuras. Povodom dana državnosti Republike Hrvatske spomen povelja se dodjeljuje sljedećima. Pozivamo predsjednika i tajnika da pristupe dodjeli, a ja ću predstaviti, evo prvi će nam doći Danmir Esgeta, ekonomista, dragovoljac Domovinskog rata, proveo od 1.6.90. do 28.2.96. pripadnik 4. gardijskog brigade, 1.6. ima status konvoja, ranjavanje 92. u direktnom okršaju od 90. granate na prvoj crti bojišta. Proveo 50 mjeseci, supruga Ana pripadnica također 4. gardijske brigade od 1.9.91. Sada je moj status časnika HV-a. Sljedeći nam dolazi gospodin Veselko Andromak. Ne treba ni spominjati da je to prvi demokratski izabrani gradonačelnik grada Kaštela, izabran 1990. godine, prvi predsjednik gradskog vijeća grada Kaštela, kao pregovarač državnih institucija vlasti zaslužan za pregovore oko mirnog napuštanja i jedna izvajanja u Divuljama, zaslužan za ustrojavanje civilne zaštite, zaslužan za ustrojavanje ureda obrane. Realizacija plana uspostave svih državnih i sudskih vlasti u gradu, Crveni križ, socijalna skrb, katastar, sudska vlast, prekršaj i općinski sud. Molim vas jedan aplauz. Ivan Gagić, Biluš. Izvolite, nemojte se sraniti jer vi ste svojim djelima pokazali da niste baš sramešljivi. Rođen 55. dragovoljac Domovinskog rata i pripadnik 114. i 142. brigade, sudjelovao od 1.6.91. do 1.11.95. godine. Sudjelovao u svim važnim akcijama od Umljanovića, Stolova, Dubrovačkog ratišta, Uve Majstrala i Južnog bojišta. Nositelj je brojnih odlikovanja i pohvala rednika Šubića Zrinskog. Pojedinačno najveće ratno odlikovanje, spomenice Domovinskog rata, medalja Oluja, pohvala za pojedinika Južnog bojišta gospodina Nojka Marinovića i Janka Bobetka, dva priznanja za pojedinačno djelovanje od generala Gotovine. Hvala. Gospodin Željko Judrin. Gospodin Željko Judrin je rođen 1969. kao dragovoljac sudjelovao u Domovinskom ratu od 1.6.91. do 1.36.96. godine u 114. i 141. brigade, a kasnije u MORH-u djelatno. Ima čin poručnika, nositelje Spomenskog Domovinskog rata i ordena Petar. Ovdje s nama nije, on je na dopustu, ali spomenit ćemo ga doktor medicine specijalista Goran Pavela, svi smo prošli njegovu ordinaciju, specijalist psihijatar, hrvatski branitelj, rođen 1968. zaposlen je u regionalnom centru za psihotraumu. Ne treba ni spominjati koliko je učinio za naše branitelje. Jedan aplauz možemo dati za njega. Imamo i dva posmrtna odlikovanja. Posmrtno pokojni Veljko Rogošić. Prvi Hrvat koji je preplivao La Manche. Je li ima neko iz obitelji tu?
nije niko došao, ali evo spomenut ćemo da je rođen 1941. u Lukšiću, višestruki rekorder bivše države, sudjelovao je na olimpijskim igrama u Rimu 60. i Tokiju 64. Lamanš je stradao 2004. godine kao prvi Hrvat kojemu je to pošlo za rukom. Godinu dana kasnije postoje svjetski rekord u etapnom plivanju preplivače Dionicu od 1000 km od Savurdije do Privlake. Vrhunac plivačke karijere došla je 2008. godine, Rogošić je za nešto više od 50 sati preplivao 171 km od Sicilije do Tunisa. Posmrtno, dr. Branko Ćelić, u ime obitelji. U ime obitelji, prvi predsjednik Udruge Hrvatskih ratnih veterana grada Kaštela, rođen je 12. siječnja 24. u Imotskim Poljicima, studij medicine na Medicinskom fakultetu za Zagrebu, završio je 52. godine. Specijalizira pedijatriju, te počevši u Zagrebu, a preko Varaždina, Dortmunda, u Srednjoj Njemačkoj i Sinja svoje služenje od 1969. pa sve do odlaska u mirovinu 89. Od 1.10.1942. do 1944. angažiran je u Hrvatskoj domovinskoj vojsci. Učesnik je narodnooslobodilačke borbe od 1944. do 1945. a kao član 15. zagrebačke omladinske brigade. 1947. godine sudjeluje u izgradnji omladinske pruge Šama-Sarajevo. Za vrijeme domovinskog rata pruža domaćinstvo i ustupa svoj dom prognanicima iz Međugorja, a kao humanitara sa kolegama iz Njemačke svesrdno se uključio u mjesečno služenje. Predsjednik Republike dr. Franjo Tuđman odlikovao ga je spomenicom Domovinskog rata 1996. godine, a 1999. godine je dodijelio mu i spomenicu domovinske zahvalnosti. Umro je i u pokopanom Kaštelima 13. listopada 2012. godine. Slava. Evo, to bi bilo to, ako neko ima volju u ime nagrađeni da se zahvali možda. Ja ću reći, mi samo izvolite. Veselj Kvarnovak, uvijek spreman, bez srama. Uvijek je dobro dobiti jedno priznanje, to znači da ste prepoznati u društvu. Ja zahvalim udruzi veterana. Vi ste svoj obol dali, vi ste žrtvu prošli. Sada je novo vrijeme i vi u moralnom smislu ste pozvani da svjedočite upravo za one vrijednosti za koje ste se tako nesebično žrtvovali. I eto, kao građani, kao sugrađani, mi moramo štititi one tekovine upravo zbog ovih ovdje na slikama što ih stalno vidimo kad smo moji vijećnici. Društvo je tako kako jest. Vi iz te borbe koju ste svojom voljom doprinijeli, vi tu borbu sada nastavljate na jedan drugi način, a to znači da budete moralna vertikala i da nastojite da država Hrvatska dobije onu vrijednost koju zaslužuje i zbog vaših žrtava i zbog palih suboraca. Eto, toliko. Hvala vam lijepo. Idemo, nema veze, imamo vremena, tu smo. Pozdravljam sve nazočne, koga nisam pozdravio. Zahvalio bih se udruge veterana. Ovo je, ja mislim, prvo priznanje koje se ja dobija iz svoje sredine, znači svoje lokalne zajednice i time imponira i ukazali ste mi veliku čast. Jer? Mada svaki normalni čovjek kad dobije ovako priznanje, onda se uvijek pita, jer? Bar ja sa sebi postavlja neka pitanja. Da li sam ja ovo zaslužio, jesam li možda i baš ja, jer možda ima nekog koji možda doprinio učinio više od mene. Tako. Ali ukoliko ste vi tako izabrali, ja smatram da to ima neke temelje i mojih 1857 dana borbenog sektora, ja mislim da da to ima neki temelj u ovome priznanju. I na tome vam toplo zahvaljujem. Mada moram reći da ovo priznanje ja shvaćam kao i odgovornost. Ja. Odgovornost da u zaštiti svih vrijednosti Domovinskog rata. Prvenstveno razvoj demokracije i govorenju istine. Toliko što se tiče toga, ali
Javio sam se da se zahvalim, ali prvenstveno da ovu situaciju iskoristim. Ja mislim da mi to neće niko zamjeriti, jer na tragu ovoga govorenja istine i zaštite vrijednosti Domovinskog rata. Vidim, tu su neki roditelji, predstavnici i predstavnici drugih udruga i tako. Pa bi ovu situaciju iskoristio, obratio bi se predstavnicima grada još jedan put, po ko zna koji put, da se učine maksimum, da se u svim našim mjestima kroz Kaštela da dužno obilježje. I ovom prilikom bi ispravljao, jer se puno puta manipulira s tim izrazom, ne spomenik, što se pokojni, prošli je ovaj gradonačelnik, tu smo se puno kontraštavali, ne spomenik, nego spomen obilježje. Evo, gospodin Miletić je spomenija 7000 kuna, nažalost, za nas se sve mjeri u kunama, u novcu, pa tako i te stvari. Međutim, ja kad govorim o spomen obilježu, tu podrazumijevam, ako, daj Bože, da bude i spomen, ali prvenstveno spomen obilježu. Spomen obilježu je 0 kuna. Ja to stalno ponavljam, 0 kuna. Spomen obilježu je znači samo ploča, u najgorem slučaju se to može napraviti spomen obilježu. Znači ploča sa imenima. Mi imamo situaciju u Kaštel Sučurcu, ja apeliram na sva mjesta kroz Kaštela gdje se to nije uredilo, a prvenstveno sad govorim o Sučurcu, ja sam predstavnik vijećnih mjesta u odboru Kaštel Sučurcu, mi smo sami tu inicijativu potakli kroz grad i tako da sad govorim baš o Kaštel Sučurcu, jer taj procedura, ja mislim da je u prikraju nakon je protokol. Imate žalostnu situaciju. Recimo u Kaštelcu Čurcu radi se o pet ljudi. Ja sam jedan od inicijatora toga. Kad vi pogledate da se ta borba razvija 20 godina. 20 godina da mi obilježimo imena tih pet ljudi iz Kaštelcu Čurcu. Karikiram 20 godina, godina više manje. Znači imate situaciju, ja se ponekad moram zamisliti. Ja sam neki razgovor s nekim drugim ljudima kad govorimo o toj inicijativi, pa me ljudi pitaju koji su to pet ljudi. Onda se ja moram zamisliti da se sjetim koji su, kako se neko od njih zove. Od tih petoro ljudi. Ja sam na razgovoru sa pokojnim, pokojnim isto našim dragovoljcem. Isto smo o tome pričali i u razgovoru, ovo je samo jedan primjer, i u razgovoru smo se toga dotakli i ja ga pitam kako se zove onaj poginuli. I on se misli, nije se mogao sjetiti. On mu je bio na abdukciji. On mu je bio kućni prijatelj. I bio mu je na abdukciji, na prepoznavanju kada je kad nastradao. I nije se mogao sjetiti. A da sad ne govorim šta čeka našu mladost, našu djecu koja mora učiti na tim vrijednostima Domovinskog rata. Da prođete sad kroz mjesto, kroz Sučurac, pitate koji su ti pet ljudi, ja garantiram da više od 99% da neće znati. Znači nekoga, neće znati svi petorica, nije to 55, to je pet ljudi. Mislim, te su situacije žalosne i evo ja bi apelirao znači, da se to dužno uredi i da jedan put odamo priznanje i na spomen tim ljudima i na učenje mlađih naraštajima, djeci i omladini, znači da širimo te vrijednosti Domovinskog rata, to nam je zajednička uloga, jer svi nas i apeliram na udrugu da se isto skupa zalažemo za te vrijednosti, ne samo znači za Sučurac, nego za sva mjesta u Kaštelima, da jedan put nakon 20 godina imamo, ja sam rekao, imamo taj križ na Malačkoj, hvala Bogu, to je lijepo, ali ja mislim da je svako mjesto dužno urediti na neki svoj neki skroman primjer, mogući način, bar tu jednu ploču s tim imenima stavi, to nije, ja sam rekao, to je 0 kuna i to nije nešto monumentalno. Ja mislim da ste ne razumijete. To sam tijel iskoristio ako sam zapadnju. Hvala. Eto, došli smo. Može do grada načelnike, evo, samo izvolite. Evo, informacija za vas. Osobno za tebe žena, ti je stvarno inicijator te ideje, to ide. To je jako osjetljivo pitanje, želi smo to sve skupa da završi onako kako treba završiti, da ne bude kasnije pitanje pod pitanje.
Znači, gospođa Katja Marasović radi taj projekt, ovdje imam mobitelu, ja nisam imao, meni nije bilo vedu prošlih dana, ja ga zaista najmala što može pokazati svima sada kako to izgleda, kako je prijedlog. I što se tiče udruga i izašli iz Domovinskog rata, grad Kaštela zaista skrbi o tim udrugama. Evo i grad Kaštela, to evo mogu kazati, možda i ispred roditelja, poginulog branitelja i udovica. Ispred obe dvije udruge da njihovo je uvijek ovdje da nijedan grad u Hrvatskoj nema takav spomen da bi poginulog branitelja u Kaštela u Kaštela. Zaista je lijep spomenik i lijepa, nažalost, ljudi se stradali, ali eto, na neki način su se odgužili, pa imali spomenik kakav nema u Hrvatskoj. I zaista ovaj spomenik su šuncu, to će i samo je pitanje, kažem, malo sam kazao, jako osjetljivo i ne želimo da se iza toga uvuču nikakvi repovi. Znači, to radimo polako, projekt je tu, razgovor sa roditeljima je tu, idemo sve polako i to ćemo napraviti jako problem. Ali dajte nam malo da kažem, bitno je da nema kasnije nikakve repova, da ne bude zašto ovako, zašto ovako. Želimo to sve i sve skupo saglasiti. Hvala je. Eto, sutra je, znate, sam koji dan, ja ću vam ga u svoje osobno ime, u ime ove udruge čestitati, kao što je rekao dogradonačelnik, u 8:30 kod spomenika Franje Tuđmana, u 9 sati na onom pomeni, ja sam mnoge ljude planinari, pa sam vodio na Malačku mnoge svoje prijatelje da vide onaj križni put i ono gori, to je zbilja jedan od boljih takvih obilježavanja. Zvedite svoje familije, opustimo se i sitimo se naših prijatelja. Hvala vam lijepo, pozivam vas na domjenak jedan. Kaštela, tamo te čekam ja, umar.